Bucha i Pieskota. Svoju domovinu Hrvatsku. U našem ogranku bio si posebno cijenjen. Tvojim savjetima dok si mogao, bilo li si boljem radu ogranka. 1942. godine, kao istinski rodoljub, odazvao si se poglavniku nezavisne države Hrvatske doktoru Anti Pavliću i sa 19 godina odlaziš u Zemunik, stupaš u Hrvatsku ustašku vojnicu da braniš svoju domovinu Hrvatsku. Nažalost, nisi mogao dugo svoju domovinu braniti i morao si sa ostalim Hrvatima povlačiti se preko Slovenije do Bleiburga, gdje vas engleski general Scott nije htio prihvatiti i izručio vas je nazad Titovim krvnicima. Ti si Marko od Bleiburga krenuo u nepoznato sa stotina tisuća Hrvata na bolan i tragičan križni put. Mnogi tvoji prijatelji i stotine tisuća Hrvata svoj život su ostavili u raznim jamama i stratištima gdje ih pobijaše na divljački način Titovi partizanski vampiri. Ti si, Marko, sve strahote križo puta od Bleiburga do Zemuna prošao. U Zemunu si završio u logoru. Bio si zostavljan, mučen, gladan, žedan, iscrpljen. I nakon 6 mjeseci, hvala Bogu, ostao si živ, i nakon 6 mjeseci pustit ću te kući. I vraćaš se u svoje Kruševo. U Titovoj na krvi hrvatskog naroda, stvorenoj zločinačkoj Jugoslaviji, bio si građanin drugog reda, ponižavan, šikaniran, bez posla. Ali unatoč svim šikaniranima i zlostavljanima, tvoju dušu i ljubav za domovinu Hrvatsku nisu mogli slomiti. 1956. godine oženio si se sa svojom izabranicom Ikom i godinu dana poslije dobili se sina Dragu. U Domovinskom ratu, zbog podivljalih srbočetnika Jugoslavijske armije, morali se napustiti svoje Kruševo i otići u izbjeglištvo u Zadar. Tvoj sin Drago, dragovoljno odlazi u Hrvatsku vojsku da ostalim hrvatskim vitozivima
brani i hvala Bogu brani svoju nam domovinu Hrvatsku. Dragi Marko, za sve tvoje patnje i muke što si proživio za svoju Hrvatsku, dragi Bog te nagradio. Ispunio se tvoj san. Doživio si da imamo slobodu i nezavisnu državu Hrvatsku. Prijatelju Marko, neka ti vječna hvala i slava. Neka ti bude laka ova hrvatska zemlja, za koju si mnogo patio i za koju si iskreno volio. Dragi Marko, odlaziš kod svoje žene Ike i zajedno sa svojom ženom Ikom u dušu anđela i arkanđela počiva u miru u okrilju Božje vječnosti. S nama je! S nama je! Sa tom! S nama je!